Poštovani, tema tiskovne konferencije je jedna medijska priča koja je krenula na jednoj nacionalnoj televiziji, pretpostavljam svi znate koji se televizijskoj kući radi. I ja želim ovdje u Hrvatskom saboru dati jedan iznimno važan kontekst te priče. Šibenik, iz kojeg ja dolazim, je grad turizma. Šibenik je glavni i najvažniji grad Šibensko-kninske županije. I u Šibeniku se razvija najveći infrastrukturni, najveći turistički projekt u Hrvatskoj. Trenutno, a možda i ikad. Dakle, radi se o projektu koji će vjerojatno uskoro privući investicije od stotina i stotina milijuna eura, ja ću se usuditi reći od milijarda eura. Za samo nekoliko dana će biti raspisan međunarodni javni poziv. Dakle, dijele na sekunde od raspisivanja međunarodnog javnog poziva koji će u Šibenik privući najveću investiciju. Dakle, ja je uspoređujem rado s Pelješkim mostom, a možda je čak i veća i značajnija, barem za šibenski kraj, nego što je Pelješki most, možda čak i za jug Hrvatske. Koincidencija zanimljiva, nekoliko sekundi prije objave natječaja imamo jedan golemi medijski udar na sam projekt. Ljudi koji se predstavljaju kao znanstvenici interpretiraju, ja ću čak reći, vjerojatno i točne brojke na kompletno krivi način, da bi se, e sad je ovo moja insinuacija, da bi se vjerojatno, to jest to će se vjerojatno dogoditi, smanjila cijena zemljišta. Neko će reći da je to koincidencija, međutim, ako jedna nacionalna televizijska kuća u prime time-u, u najgledanijem terminu, izdvoji 10 minuta vremena da jedan projekt ruši, obezvrijedi na jedan nikad viđen način, e onda svi sebi moramo postaviti pitanje o čemu se radi. Ja ću reći ovdje iznimno jasno, ono što sam rekao mnogo puta, gradske plaže u gradu Šibeniku su sigurne za kupanje. To je rekla znanost, to su rekli znanstvenici. Postoji nebrojeno mnogo studija koje su to isto dokazale. I niti jedna interpretacija ljudi koji se tobože predstavljaju kao znanstvenici ne može to osporiti. Svaka interpretacija drugačija šteti Šibeniku, šibenskom turizmu, šibenskom gospodarstvu i čitavoj državi Hrvatskoj. Ono što je meni drago je da su se u Šibeniku svi građani složili sa ovom mojom, našom tvrdnjom, jer ovo je stav gradske uprave. Stav je i kolega iz Sabora i kolega koji nisu u vladajućoj većini. Međutim, zanimljivo mi je da SDP šuti. Da, iako su lokalni političari, da čelni političari SDP-a u Šibeniku, malo drugačije gledaju na stvar. U ovoj temi ne smije biti prikupljanja jeftinih političkih bodova. A možda je čitava ova tema i potaknuta od političke konkurencije koja će radi jeftinih političkih bodova pokušati, znači na najniži način, a to je rušenjem gospodarstva, rušenjem grada, doći do nekakvog plusa. Ja bih ovdje još jedan kontekst rekao i to je jako bitno. S obzirom da se ovdje radi o specijalnoj operaciji, specijalnoj medijskoj operaciji koja je duboko promišljena, dirigirana, možda je ovo tema i za državno odvjetništvo. Zašto baš u ovome trenutku, na ovaj način, imamo ovakav udar na jedan golemi projekt? Dakle, evo s ovog mjesta, ja pozivam državno odvjetništvo da se malo pozabavi ovom temom. Jer previše koincidencija u jednome, ponovit ću, ključnom trenutku.